Dobro večer svima, ja sam Džabir Derala iz Makedonije. Da li znate gdje se ta zemlja nalazi? Pretpostavljam da šutnja znači da. Znate što, tu je jedna slika koja se zove The Revenge of the Tree. I autor je moj dobar prijatelj i kolega, naš drug, Miroslav Stojanović Šuki, znači slikar, multimedijalni umjetnik, koji je jednom sa mnom bio na balkonu od mog stana, pušili cigare i ono, kaže mi, sinoć sam zaglavio s nekim programom, 2 sata su pričali o nekom selu. Kažem, koje selo? Pa ne znam, nemam pojma, neko selo u 8 sati uveče, 2 sata pričali o tom selu i ono, pukla mi glava. Kažem, kako to poljoprivredna emisija usred tjedna, ne vjerujem da je to nešto. Reci mi kako se to selo zove. Pojma nema, Aračinovo, ne, to je bilo 2001. u ratu. Ne, Belimbegovo, ne, to je tamo mljekara koja je propala, ne. Pojma nemam, kažem, da se to nije zvalo u stvari Pržino. Ej, da, Pržino. Sada vi mislite šta ovo je, lupeta ovdje. Pržino je jedno selo gdje je živio ovaj EU ambasador pod čijim su moderacijom potpisali pržinski dogovor ili dogovor za prevazilaženje političke krize u Makedoniji. Moj drug Miroslav nije imao pojma o Pržinu i o političkom dogovoru, ali zato kao umjetnik kada je došao ispred vlade gdje smo mi prosvjedovali i još uvijek prosvjedujemo i vjerojatno će tako biti u sljedećim par decenija prije nego idemo u penzije, a možda najvjerojatno i poslije toga. Kada je on uzeo taj najlon, to nije ni platno, to je najlon, jedino što je Miroslav mogao učiniti je da naslika The Revenge of the Tree. Naša je vlada, osim toga što je sasjekla budućnost puno ljudi, ona je sasjekla i puno drveća. I onda je on vladu naslikao kroz taj najlon i dodao puno drveća na toj slici. I rekao sam, dobro, šta je ovo? To je osveta drveća. Dakle, umjetnik i ne mora znati gdje se politički dogovori sklapaju, kako se oni implementiraju. Ta riječ implementacija, ono, to trebamo zlatnim slovima ispisati svugdje i onda sve to baciti kroz kanalizaciju. Umjetnik jednostavno osjeća odgovornost, osjeća poriv da svojim kreativnim nabojem isporuči svoje riječi, svoje vizije, svoje osjećanja onima koji su odgovorni za kriminal, onima koji su odgovorni za stanovništvo koje kao rukovode. Umjetnici i intelektualci su oni koji kanaliziraju naše misli, naše osjećanja i naše potrebe, naše zahtjeve. I oni to najbolje znaju napraviti. Zato su oni odgovorni pred svima nama, ali su također i nosioci. Svakako, izvinite, ovo se ne odnosi na one koji uzimaju 100.000 eura za svoje kič kreacije koje su napravljene u glavama nekih političara. To se na njih ne odnosi, jer to nisu odgovorni ljudi, ali nisu ni odgovorni umjetnici, a dopustite, nisu ni umjetnici. Danas u ime Civila Centra za slobodu iz Makedonije, ali svakako i iz Centra za kulturnu dekontaminaciju iz Beograda, Helsinški parlament građana iz Banja Luke i Anime iz Crne Gore,
Zahvaljujem ovoj gospođi Martini Kontošić na taj tanani rad da sve ono što smo mi radili kroz dugi niz godina pretoči u ovaj otvoreni koncept gdje i vi možete učestvovati. Molim vas, nemojte misliti da je ovo završeno. To je Martina meni rekla, ovo je otvoreno, ovo je samo započeto. Dovršit ćete svi vi koji ste danas ovdje, da nas podržite. To se odnosi na taj dio tamo, gdje možete sve i pročitati, ali i nadograditi to što je tamo postavljeno. I svakako to se odnosi na sve ostale dijelove. I molim vas, imajte razumijevanja za umjetnike koji ne razumiju politiku, ali je osjećaju. Imajte razumijevanja za aktiviste koji možda ne znaju uvijek točno izraziti riječima i Excel tabelama kakve sve mjere neka vlast mora poduzeti. Ali žele promjene i žele bolje društvo. Žele da vide slobodu, da osjete slobodu. I naravno da žele vidjeti da netko na kraju plaća račune. Hvala lijepa. I sretan rođendan Gongu, i da sljedeći aplauz ide njima.